Tak, uzmemo činjenicu da Hrvati nisu imali državu gotovo 1000 godina. A onda klicu slobodne i nezavisne države Hrvatske ste zapravo zasadili vi zajedno s pokojnim predsjednikom. Ostane bez teksta. Ja vam želim još jednom dobrodošlicu, želim da se u našoj bolnici osjećate dobro. I molim vas da nakon obilaska onog što želite biti. Jozo Ađara, Ilija Asađanin, Ivan Bajograuh, Tomislav Bosanac. Hrvatske ratne vlade za čije vrijeme postignuta samostalnost i međunarodno priznanje, došli smo ovdje da se poklonimo žrtvama naše slobode ovdje u Vukovaru, koji je potrpio velike i ljudske i materijalne gubitke, koji je na neki način pomogao Hrvatskoj da skupi snage, skupi vojsku, oslobodi svoju zemlju do kraja i završi operacijama u Kninu. Mnogi drugi bojišta na kojima se nalaze kosti i krv naših junaka koji su dali za ovu zemlju, a za našu slobodnu Hrvatsku državu. Tako da današnjim danom ta počast koju mi dajemo njima je samo mali znak pažnje za sve ono što su oni učinili u to vrijeme dok smo mi bili u istoj borbenoj formaciji. Ko hoće zidom, ja ću pijaću.